Pozdrav, ja sam novi inspektor Ivan, na današnjem pregledu imam Fiat Tipo iz 2019. godine, spređenih nešto više od 72.200 km. Vozilo dolazi sa 1.4 benzinskim motorom, u lanč paketu opreme, sa stražnim parkirnim senzorima i stražnom kamerom, na aluminijskim felgama, ima svjetla za maglu, karoserija vozila ima koje manje oštećenje na stražnim desnim vratima i na stražnim braniku. Uređajem za mjerenje debljine laka provjereno je cijelo vozilo, sve do 150-160 mikrona je tvornički lak, kad je boja preko 200 znači da je vozilo bilo lakirano. Unutrašnjost vozila je također u dobrom stanju, sjedala nisu nigdje poderana niti oštećena, vozačevo podesivo po visini, sva četiri podizača stakla su na struju i vanjski retrovizori su na struju. Multifunkcionalni je kožni volan s tempomatom. Vozilo mirno radi, auto se lijepo vozi, manualni je mjenjač 6 brzina. Na instrument ploči nema nikakvih znakova upozorenja. Vozilo je provjereno i dijagnostičkim uređajem. Dodirni je ekran, ima navigaciju, automatsku klimu, USB priključak i AUX, mogućnost otvaranja GPK-a. Što se tiče stražnje klupe, također je očuvana i u dobrom stanju. Stražna sjedala su preklopna. Ispod se nalazi rezervni kotač pune dimenzije. Vozilo će već danas biti na Neostar platformi. Možete za njega zatražiti probnu vožnju i doći ga pogledati i isprobati uživo. Na probne vožnje je Neo Inspektor koji s vama prođe cijelo vozilo. Neostar jamstvo za ovo vozilo je 12 mjeseci. Lijepi pozdrav i vidimo se na probnoj vožnji.